Bila si nam ti jedina, sinje more svijetu reci. Dok mu živo srce bije. Prisežem da ću u svakoj zgodi, pa i u slučaju vlastite pogibe, čuvati živote, osobnu sigurnost i imovinu građana Hrvatske. Prisežem! Prisežem da ću savjesno, odgovorno i profesionalno izvršavati službene zapovjedi, čuvati službenu tajnu, poštovati prava čovjeka i štititi dostojanstvo svake osobe. Prisežem! Zajedničkim snagama stvarili smo zacrtane prioritete postupanja u svim područjima našeg rada, te smo se još jednom dokazali kao moderna i proaktivna policija. Ne zaboravljamo pritom naše početke, koji su ukorijenjeni u ove prostore Zagrebačke Dubrave, gdje se hrvatska mladost 1990. odvažila odazvati pozivu predsjednika Tuđmana i poslati poruku o odlučnosti Hrvatske da se brani od agresije. Nijedna moderna svjetska policija nema takvu tradiciju. To je policija koja je prva pružila organizirani otpor neprijatelju, a to je tradicija koja je u bitnome odredila snagu i karakter hrvatskog policajca. Naša je glavna poruka koju i danas šaljemo s ovog mjesta, Hrvatska je sigurna zemlja. Naša misija je sigurnost naših ljudi, naših granica, naše domovine. Evo, čuli smo izlaganje glavnog ravnatelja policije. Po svim parametrima rada možemo biti ponosni što bilježimo najbolje rezultate od kad se vode policijske statistike. Mjerljivost je najobjektivniji pokazatelj uspješnosti rada. Istodobno, podizanje ljestvice uspješnosti je naša stalna zadaća, jer za nas ne smije postojati nikakva gornja granica postignuća, jer uvijek moramo težiti i većem i boljem.